Petrović. Rezultati pokazuju veliku razliku između Tomaševića i između zeleno-lijeve koalicije i u skupštini. A kako ste zadovoljni? Rezultati izlaze sa anketa zaista nam daju razloga za zadovoljstvo, ali svakako trebamo pričekati i službene rezultate, jer optimist ne može biti ugodno iznenađen. Mi smo marljivo radili godinama, među nama je velik broj ljudi koji su u nekakvom javnom prostoru desetljećima, koji se za javno dobro zalažu desetljećima i koji su sad tek unazad nekoliko godina to artikulirali kroz nekakav politički napor. I naše znanje je tu, naša energija je tu, sada su i mandati tu i vjerujem da su građani to prepoznali. Jeste počeli već nešto malo razmišljati? Naš program je dosta širok. Ideje postoje i sigurno ih se može realizirati u suvislom roku i sa daleko manjim troškovima nego što je to bilo do sada. A ko bi vam zapravo trebao biti u skupštini? Koalicijski partner. Pa mi zna se s kim nećemo nikako koalirati. Znači, nazvama su apsolutno stranke koje su do sada bile na vlasti zbog u gradu Zagrebu. Ne samo zbog svjetonazora, već i zbog načina na koji su upravili resursima našeg grada apsolutno neprihvatljive, a sve opcije koje su od centra prema lijevo, s njima se može razgovarati i naći nekakve zajedničke točke. Mi smo pregledali sve programe koji su bili javno dostupni i otprilike imamo ideju na koji način bi se moglo pregovarati i gdje bi se mogla naći nekakva sinergija za dobrobit grada. A drugi krug, ako do njega dođe? Pa mi ćemo raditi jednako kao i do sada i u iduća dva tjedna uložiti maksimalni napor da Tomislav Tomašević postane gradonačelnik Zagreba, jer zaista u ovom trenutku u Hrvatskoj nema boljeg čovjeka za tu poziciju. I samo još zadnje pitanje, da morate birati Jelena ili gospodin Škoro? Nama je to potpuno sve jedno. Mi imamo svoju politiku, znamo što želimo, znamo kako ćemo to napraviti. Sad je samo pitanje koji stupanj energije će trebati za to uložiti, ali čak ni to nije problem, jer vjerujte, mi energije imamo. Super, hvala vam. Hvala.